Ja prije svega dozvolite da vas sve najstrašnije pozdravim i da se osvrnem na ekonomski i energetski moment, na ovu svjetlu činjenice da smo noćas, odnosno jutro, svjedočili napadu ruskih trupa na Ukrajinu. Dakle, ono što smo jutros na sastancima koji su se održali u vladi analizirali je prije svega energetska situacija. Ono što mogu jasno poručiti da u ovom trenutku opskrba ključnim energentima u Republici Hrvatskoj nije dovedena u pitanje i na koji način. Tu prije svega mislimo o plinu, odnosno o nafti. Prema informacijama kojima raspolažemo u narednim danima sve će biti pod kontrolom. Ono čemu se nadamo je zapravo prekid ovih ratnih djelovanja i zapravo dovođenje stvari reda. Što se tiče ekonomske situacije, ona će biti definitivno derivirana upravo stanjem na energetskom tržištu. Nažalost, na dnevnoj razini od jučer do danas cijena plina na referentnom tržištu uvećana je za 31% bod. A s druge strane imamo situaciju da je cijena Brent nafte isto tako uvećana za 6% bodova. Ovaj porast cijena na energetskom tržištu definitivno će se odraziti i na ostale segmente u široke potrošnje, međutim to je nešto na što se u ovom trenutku ne može značajno utjecati. Nadamo se da će ova eskalacija biti kratkog vijeka, pa samo time eskalacija cijena na tržištima, što bi onda u konačnici trebalo u prvi plan gurnuti mjere Vlade Republike Hrvatske koje bi trebale stupiti na snagu 1. travnja ove godine i na taj način kako smo i htjeli zapravo na čitavom nizu resora, odnosno segmenata funkcioniranja društva utjecati na smanjenje cjenovnog rasta i na održanje kupovne moći kako naših građana s jedne strane, tako isto tako i na održavanje, odnosno očuvanje konkurentnosti samih poduzeća.